Hrvatska komora socijalnih radnika prilično je oštrim priopćenjem reagirala je na najavu ministrice Nade Murganić da se otvara posebna linija putem koje će žrtve nasilja moći uputiti primjedbe na rad socijalnih radnika u centrima za socijalnu skrb. Cilj je, rekla je ministrica, prepoznati rizike i kritične točke te otkriti pojedince koji griješe. Tim povodom u goste su nam došli gospodin Antun Ilijaš, predsjednik Hrvatske komore socijalnih radnika i Martina Podobnik, glasnogovornica komore. A u studiju pozdravljam i gospođu Tatjanu Katkić-Stanić iz Ministarstva za demografiju, obitelj, mlade i socijalnu politiku. Dobro vam jutro i dobrodošli. Dobro jutro. Gospođo Podobnik, kako komentirate činjenicu da se otvara posebna linija za pritužbe na socijalne radnike? Pa otvaranje posebne linije za pritužbe socijalnih radnika je, kao što smo i istakli u našem priopćenju, zaista nešto što je prevršilo svaku mjeru. Zaista moramo istaknuti da je do sada postojali su legitimni načini nadzora nad stručnim i administrativnim radom socijalnih radnika. Dakle, ministarstvo je tijelo koje je obavljalo i dalje obavlja nadzor nad stručnim, odnosno administrativnim radom socijalnih radnika, a komora je to tijelo koje obavlja nadzor nad stručnim radom. Korisnici su do sada, jednako kao i sada, imaju priliku podnijeti pritužbe na rad socijalnih radnika komori, koje mi onda prosljeđujemo našim nadležnim tijelima. I mi smo otvaranje te posebne linije shvatili kao nekakav kanal da stručna javnost ili nestručna javnost vrši nekakvu dodatnu kontrolu nad socijalnim radnicima koji ne bježe od svoje odgovornosti i otvoreni su za razgovor o svim svojim postupanjima, uvažavaju kritike i spremni su unapređivati svoj rad i postupanja. Gospodine Ilijaš, zašto ste odlučili obratiti se javnosti priopćenjem pod naslovom "Socijalnim radnicima je previše" kada svatko misli da može biti socijalni radnik? Pa vrlo jednostavno. Ono što smo zapravo ustanovili cijelo ovo vrijeme i kada smo zapravo pratili inicijativu koja je očito za cilj bio u jednom trenutku da senzibilizira javnost i dionike u društvu na poticanje i senzibilizaciju javnosti nasilja u obitelji. Nakon toga se ustanovilo da je zapravo cijela ta inicijativa se pretvorila, prateći njihov Facebook stranicu, kao kritika i kao nešto što zapravo su socijalni radnici ti koji su glavni krivci i glavni dionici ako gledamo problema u postupcima nasilja u obitelji. I zapravo tu se izgubila ona neka ideja prvotna. I mi smo rekli da je dosta toga, jer mislimo da je previše toga da socijalni radnici svaki puta u bilo kojim problemima koji se dešavaju u društvu budu krivci za neke stvari. Kao što znamo, nasilje u obitelji je vrlo kompleksan problem. Mislimo da o tome i na taj način moraju progovarati stručnjaci, to jest mi koji smo, ja mislim, najmjerodavniji o tim stvarima progovaramo i govorimo stvari koje jesu. Gospođo Katkić-Stanić, vidjeli smo više manje iz izjave ministrice razloge zbog kojih je ministarstvo odlučilo uvesti ovu liniju, ali možete nam vi još malo pojasniti razloge. Ja bih prvo voljela reći da sam ja socijalni radnik, iako sam državni službenik u ministarstvu, i da ne bih htjela da se ovo pretvori u suprotstavljene strane. Jer smo svi ovdje u stvari na istom zadatku, a to je u stvari poboljšanje sustava i poboljšanje kvalitete rada za naše korisnike. Kao što je kolegica rekla, kanal pritužbi postoji. Mi smo ministarstvo koje čak i direktno prima korisnike uz to što se odgovara na njihove svakodnevne pritužbe i predstavke. Ovaj kanal koji je otvoren je u stvari dio nekakve suradnje sa inicijativom koji je dogovoren ne samo za ovo ministarstvo, već i za Ministarstvo pravosuđa i za Ministarstvo unutarnjih poslova. Nama je cilj zaista ne prozivati kolege, nego napraviti analizu i vidjeti na koji način, sa kojim kapacitetima i resursima možemo poboljšati sustav. U odnosu na 10.000 postupaka koji se vode u centrima za socijalnu skrb, mi ne možemo reći da se ne postupa po nasilju obitelji, mi ne možemo reći da stručni radnici ne rade svoj posao. Mislim da su napravljeni veliki pomaci. U odnosu na 2005. ja ću reći da se ne govori o tome da je protokol donesen 2005. Kad gledamo 2005. i 2019. broj postupaka, način postupanja, standardizaciju postupanja u sustavu socijalne skrbi, da su napravljeni veliki pomaci.
Problem nasilja obitelji je puno širi kontekst i ne može ga riješiti, niti je odgovoran samo sustav socijalne skrbi. Analiza bi trebala biti jedna podloga za jednu širu društvenu intervenciju, za međuresorni pristup, za umrežavanje, za suradnju drugih sustava i za jednostavno način da se zaista žrtvama nasilja pruži adekvatna stručna pomoć, a da pritom se ne prozivaju krivci. Nalaženje krivaca nije riješilo nijedan problem u društvu, pa neće ni ovaj. Da, ali iz ovog priopćenja i razgovora s vašim kolegama shvatila sam da se osjećaju prilično povrijeđeni, da se zapravo osjećaju kao da će sada krenuti neka vrsta linča na njih. Da je to zapravo poziv, otvaranje te linije na neki način se tumači kao da oni zapravo ne rade dobro svoj posao, da ima puno manjkavosti u njihovom sustavu. Dakle, činilo mi se da su poprilično povrijeđeni tim. Vjerujem, jer je linč u stvari krenuo zadnjim situacijama Zadra od kada su naši kolege u stvari u protekla dva mjeseca u bitno većoj mjeri izloženi upravo zbog linča, ja ću reći i medija između ostalog, izloženi prijetnjama, napadima. U Zadru imamo u zadnjih dva mjeseca tri situacije ozbiljnih prijetnji kolegama, čak i smrću. I to je situacija koja je zaista, pretpostavljam, dovela do ovakve reakcije struke, jer su negdje onemogućeni u svom redovnom postupanju. Sigurno postoji prostora za poboljšanja, ali ti prostori za poboljšanje nisu samo odgovornost sustava socijalne skrbi. I negdje je intencija upravo ministarstva da ukažemo na nužnost da se gleda širi društveni kontekst, da se analizom vidi što se može unaprijediti, na koji način unaprijediti, kako poboljšati u stvari resurse i na koji način omogućiti socijalnim radnicima i ne samo socijalnim radnicima, nego svim djelatnicima koji rade u centrima za socijalnu skrb. Mi se uvijek svedemo na socijalne radnike. Po pitanju nasilja rade timovi koje čine i psiholozi, i socijalni pedagozi, i pravnici. Socijalni radnik je naravno vodeća struka u sustavu, ali nije jedini odgovor, niti jedini donosi odluke. Međutim, nama je pritom, ponovit ću, nužna suradnja prije svega sustava pravosuđa i sustava policije. I voljeli bismo da u toj analizi se progovori o međuresornoj suradnji, o suradnji svih sustava i kako svi zajedno možemo poboljšati i unaprijediti zaštitu žrtava nasilja. Da, to je zapravo bilo i sljedeće pitanje koje sam vam htjela postaviti. U priopćenju ste se i vi dotakli i pravosuđa i policije. Koje probleme ste identificirali u tim sustavima? Tako je, mi smo identificirali pravosuđe i policiju, no kao što je kolegica Katkić-Stanić istaknula, tu ulogu u, kao što govorimo, o slučajevima nasilja u obitelji igraju ulogu i neki drugi sustavi. Dakle, i predškolski obrazovni sustav, zdravstvo, koje isto tako surađuju sa socijalnim radnicima. I ono što nama naši članovi ističu, evo ja imam priliku svakodnevno komunicirati sa članovima socijalnim radnicima i oni ističu da zapravo ta sporost postupanja, sporost rješavanja sudskih predmeta, sporost donošenja sudskih presuda im otežava njihov posao. Isto tako da ne fokusiramo samo na pravosuđe i policiju, onda u kontekstu školstva, vrtića, suradnje sa obiteljskim liječnicima i drugim zdravstvenim djelatnicima, nama socijalni radnici i članovi ističu kako tu postoji nedovoljna spremnost na dijeljenje informacija, posebice kad govorimo o djeci s kojima su oni u svakodnevnom kontaktu, što dodatno onda otežava i zapravo usporava taj proces pravovremenog reagiranja socijalnih radnika. Dakle, odgovornost je svih sustava zajedničko i ne možemo očekivati da socijalni radnici zapravo predvide sve reakcije i odreagiraju ako nemamo suradnju s drugim sustavima. Bili ste dosta oštri u priopćenju. Spomenuli ste nestručnjake koji se, rekli ste, bave tematikom nasilja i zapravo izvode populističku predstavu u medijima. Na koga ste mislili? Pa mislili smo na sve dionike koji se javljaju u javnom prostoru, naročito i na društvenim mrežama. Ako govorimo baš o ovoj temi nasilja, onda socijalni radnici su osobe koje zapravo 5 godina zapravo studiraju taj dio, odnosno i u principu mi smo ljudi koji imamo znanje iz psihologije, psihijatrije, prava i svega ostalog i mislim da je to vrlo važno znati da sam problem nasilja nije jednostavan. Znači, on je vrlo kompleksan. Kako i za žrtve koje imaju kasnije hrpu posljedica, ali tako isto i za počinitelje. I govoriti o tome kako i na koji način može se raditi na vrlo jednostavan način, ljudi si daju za pravo da mogu
komentirati dio jedne vrlo kompleksne slike je vrlo onako loše i mislim da ne čini dobro, jer ako se stvori slika, a mi smo ti koji zapravo moramo pomagati tim ljudima i želimo pomagati tim ljudima, ljudi se možda i oni koji se trebaju i moraju i žele se javiti nama, možda se neće javiti. I mislimo da zato pritom, kao što znamo da u Hrvatskoj ima 4 milijuna izbornika hrvatske reprezentacije, sve mi se više čini da zapravo i sad svako može govoriti o tome što je nasilje u obitelji, na koji način se treba raditi i govoriti, evo sad pričam konkretno o nama, kako mi zapravo trebamo raditi svoj posao. Dobro, znate, ja nisam stekla dojam da je bilo koja inicijativa htjela zapravo ići na vas i isključivo na socijalne radnike. Činilo mi se da je to više bila kao reakcija na cijeli sustav za kojeg ste i vi utvrdili da ima manjkavosti i nedostataka. Tako da, zapravo, znate, naredali su se neki slučajevi koji su sve eskaliralo sa onim strašnim slučajem na Pagu i zapravo mislim da su te inicijative željele pojačati fokus javnosti na problem nasilja generalno u društvu, pa onda da se zapravo cijeli sustav više fokusira na taj problem. Što vi mislite? Dakle, naravno, nisam stekla dojam da su te inicijative koje nisu stručne htjele džonom na socijalne radnike, nego da su htjele pobuditi cijeli sustav da bude učinkovitiji u tom problemu. Koliko se sjećam, cijela inicijativa je pokrenuta zbog situacije Zadra i negdje nasilja nad djecom. Kroz ova dva mjeseca čini mi se da su nam djeca svima zajedno izmakla iz fokusa. I to ono što se nažalost vrlo često događa. I da zaista treba vratiti fokus na najosjetljiviju skupinu, a to su prije svega u ovakvim situacijama djeca. Kad govorimo o sustavu socijalne skrbi, on je odgovoran da žrtvama nasilja pruži psihosocijalnu podršku, pravnu pomoć, mogućnost smještaja u sklonište, savjetovanje, sve ono što će osnažiti žrtvu da, međutim, žrtva sama donosi odluke u svom životu. Ono što je fokus sustava socijalne skrbi i gdje je najveća odgovornost sustava socijalne skrbi je procjena u tim situacijama rizika za djecu. I to je nešto što je primarno naša zadaća, što je primarno naš fokus i gdje se zaista nastoji unaprijediti rad stručnjaka, standardizirati postupanja i učiniti sve da bi se prvenstveno zaštitila u takvim situacijama djeca ukoliko žrtva odluči iz bilo kojeg razloga da ne želi napustiti takvu zajednicu. Kako izgleda rad socijalnih radnika na terenu? U kakvim uvjetima uopće oni rade? Možda da čujemo i tu stranu problema. Sigurno ima i tu problema. Pretpostavljam da vas je premalo, da broj socijalnih radnika ne odgovara nekim uzusima u drugim evropskim državama. Tako je, to ste dobro istaknuli. Socijalni radnici u Hrvatskoj rade ispod svih standarda. Da to slikovito nekako prikažem, jedan socijalni radnik obavlja posao za otprilike do 3 socijalna radnika. Prema standardima, odnosno prema našim zakonima, socijalni radnik bi trebao brinuti do najviše 100 obitelji, a sada je situacija takva da socijalni radnik brine i do 200 ili više čak obitelji, što je, dakle, govori dovoljno o preopterećenosti socijalnih radnika. Kad govorimo o uvjetima u kojima rade socijalni radnici, onda moramo istaknuti i prostore, dakle, u kojima socijalni radnici obavljaju svoj posao. Za primjer ću dati Centar za socijalnu skrb Šibenik, koji obavlja svoje posao na 4 različite lokacije. Dakle, odjel za djecu, mlade i obitelje u tom centru izdvojen potpuno od drugih odjela, što onda dodatno otežava i zapravo koordinaciju i suradnju sa drugim odjelima. A isto tako moram istaknuti Centar za socijalnu skrb Zagreb, koji je poseban problem. Djeluje na 11 lokacija, 11 podružnica. Poneke podružnice dijele službene automobile za obavljanje terenskog rada, koji je vrlo važan segment rada socijalnih radnika. Dakle, nemaju dostupne automobile svaki dan da izlaze na teren i pristupaju svojim korisnicima, a kolege dijele urede, sobe u kojima rade sa još jednim ili do dvije kolege, što onda zapravo je otežano čuvanje privatnosti korisnika. Korisnici čekaju na red da iskažu svoje probleme, da razgovaraju. Dakle, produžuje se red čekanja jer socijalni radnici jednostavno da bi poštivali svoje korisnike moraju primati jedan po jedan, dakle, svog korisnika i tako ih onda saslušavati. Ali priznajte da je ipak bilo propusta u radu socijalnih radnika u nekim slučajevima? Pa ja, da, priznajemo da je bilo propusta u radu.
Ako ćemo se referirati na one slučajeve, ja ću reći i Pule i Paga, jel? Da. Da, bilo je propusta, ali idemo reći onu činjenicu o kojoj niko ne priča. Ti propusti koji su utvrđeni, ja sad govorim o propustima koji su utvrdili Hrvatska komora socijalnih radnika, nisu bile takve prirode da bi utjecali na to što su počinili majka i otac. Znači, mi moramo znati da socijalni radnici imaju instrumente rada s kojima procjenjuju i rade određene stvari i predviđaju, odnosno mogu probati predvidjeti određene reakcije. Ali ljudske reakcije nema, znači nema te metode u kojima se može predvidjeti na koji način baš ova dva slučajeva, ja ću sada reći jer su oni bili u žiži i javnosti i svega, da su ti gdje su mogli socijalni radnici predvidjeti reakcije tih dvoje roditelja. Znači, mi se ne odričemo odgovornosti. Znači, propusti koje smo mi našli u onom svom, kada smo izradili stručni nadzor, nisu bile takve prirode, jel? Znači, propusti koje jesu, da smo mogli biti za posljedicu, dovesti do toga da, socijalni, da ti roditelji naprave to što su napravili. Što vi mislite, gospođo Kaktić-Stanić, samom činjenicom da ste se odlučili u ministarstvu, govorim, uvesti tu taj komunikacijski kanal, znači da zapravo smatrate da je bilo propusta i da ima problema u sustavu socijalne skrbi? Od propusta niko ne bježi. Kao što je kolega rekao, ti propusti su stručni utvrđeni. Međutim, kanal nije uveden da bi se dodatno radile kontrole u smislu i tražili dežurne krivci i propusti. Kao što smo rekli, postoji upravni nadzor, postoji stručni nadzor, postoji redovni kanal za predstavke i pritužbe. Intencija u stvari svega ovog je da se zaista analizom vidi gdje se može poboljšati sustav, na koji način se može poboljšati sustav. Mi smo kao stručnjaci prije svega odgovorni da napravimo sve što trebamo napraviti da bismo zaštitili žrtvu. Odgovorni smo za taj proces, međutim nismo i ne možemo biti odgovorni za ishode, niti možemo predvidjeti ishode koliko god stručno napravili svoj posao. I u situacijama kad nema propusta, nažalost su određene situacije završile tragičnim ishodima na koje se nije moglo utjecati. Međutim, cijela intencija je da se ojača sustav, da se ojača struka, da zajedno budemo partneri, da vidimo gdje su te kritične točke u našem sustavu, gdje su kritične točke u drugim sustavima, da poboljšamo zaštitu žrtve, ne da tražimo krivce. Dobro, a što ćete vi u ministarstvu napraviti da biste poboljšali uvjete u kojima rade socijalni radnici i da bi bilo zapravo što manje propusta? Pa ministarstvo je svjesno uvjeta u kojima rade socijalni radnici. Sustav socijalne skrbi i sami centri za socijalnu skrb rade preko 145 javnih ovlasti. Pritom su usmjereni na sve druge sustave, tako da problemi koji su nastali nisu problemi koji su od jučer, koji su unazad godinu ili dvije. To je situacija koja negdje se godinama nagomilava. Da bismo kvalitetno mogli obavljati svoj posao, odnosno da bi stručnjaci na terenu kvalitetno mogli obavljati svoj posao, cilj je u stvari ministarstva da se senzibiliziraju i drugi resori, da se senzibilizira javnost, da postanu svjesni da sustav socijalne skrbi u stvari se brine najosjetljivim skupinama korisnika, o djeci, osobama s invaliditetom, o žrtvama nasilja, o beskućnicima i da su za to potrebni resursi, da je za to potrebno dodatno zapošljavanje, da je za to potrebna suradnja i podrška svih drugih sustava. I to je nešto što je bazični interes ministarstva i negdje prioritet u ovom idućem razdoblju. Imate li vi osjećaj da imate potporu ministarstva i da se čini nešto da bi se vaši uvjeti rada poboljšali, da bi se cijeli sustav socijalne skrbi poboljšao? Da, imam osjećaj. Ja mislim da ja kao socijalni radnik po svojoj vokaciji vjerujem. Vjerujem da postoji volja, ja mislim da postoji i želja. Samo mislim da postoji još puno prostora u ovome što smo danas progovarali i o načinima i o dijelu gdje smo mi u priopćenju rekli što smatramo da negdje vidimo prostor da ministarstvo može učiniti za poboljšanje struke, odnosno ne struke, nego naših korisnika. Ako gledamo na način da mi smo i ljudi koji se bore za zapravo svoje korisnike,
ponekad se ne znamo boriti za sebe. Mi smo sada izišli sa ovim priopćenjem koje je drugačije nego priopćenja koje smo davali prije. I meni je drago da eto, ste nas i vi pozvali i da imamo priliku progovarati i da će to biti jedan prostor da naše ministarstvo još više uključuje, ja ću reći komoru, koja je u biti ono i osnivač. I da zajednički radimo i kao potpora da se uvjeti, da se osiguraju sredstva, da budemo neka potpora, znači u nadležnosti ministarstva da se osigura veći proračun za kapitalno ulaganje, da se osiguraju veći broj zapošljavanja stručnjaka, da se napravi varijanta da se i više edukacija osigura za socijalne radnike koji su i željni. Mi pričamo o žrtvama. Naravno da treba pričati o žrtvama, ali mi moramo razgovarati da postoji dio, a to su počinitelji. Ako govorimo i o tome, znači i o počiniteljima i edukacijama za ovoga počinitelja nasilja, mislim da socijalni radnici imaju što reći, da mogu raditi i ako hoćemo raditi na prevenciji, mi moramo raditi sa jednom i drugom skupinom korisnika. I da, vjerujem, želim vjerovati da ćemo stvarno naći zajednički jezik na dobrobit svih naših korisnika. Dobro, evo, nadam se da ćete svi skupa zajedno raditi, da se poboljšaju uvjeti rada i da budemo što bolji u tom, na tom području, jer doista su ljudske sudbine u pitanju. Hvala vam puno što ste bili gosti s tog večera. Hvala vama.